danas u Pirotu, mestu gde su sve kafane dobre. Ovaj divan grad je poznat po kafanskom meraku, etno-restoranima i preukusnim gurmanucima koji se spremaju na tradicionalan način. A mi smo tu da se igramo kviza. Ja krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. 2 runde, 3 vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. I evo nas u Pirotu, kažu gradu dvotočkaša. Pa normalno, ko nema ćilim, on lepo se vozi na dvotočkašu. Današnji zadatak je kada nađem takmičara, pa eto, da pomagači voze dvotočkaš, ili su vozili, ili eto, to sam smislio, tako da idemo da vidimo ko će to s nama da se druži, da vidimo ko će to da učestvuje, ko će da pokinda, ko će da bude nov šampion našeg uličnog kviza. Dobro, lepo je vreme, mogu da kažem. Tako da vidjet ćemo sad. Aha. Usporite, kao nešto ja gledam. Nešto ovako. Aha, pa da, jeste, treba mi ovdje takmičar. Jo, dobar dan. Dobar dan. Gospodine, ja se izvinjam. Da li ste raspoloženi da se družimo? Ja sam odlično, a vi? I ja sam također, što želim i vama. O, thank you very much. Kako se vi zovete? Jovica. Jovica! Drago mi je, Jovice. Da li ste možda vi naš budući šampion znanja? Pa, to bismo mogli da proverimo. Pa, jel hoćemo? Pa ako ne traje dugo. Ma, sredit ćemo za vas nešto brzinski. Može? Može. Volim ovo da čujem. Jovica je moj novi takmičar. Drago mi, Jovice, hoćemo na ti? Naravno. Pa na, mi smo sa drugari, nema. Okej. Gledao si ranije Štopericu? Jes. Jel ti se sviđa? Naravno. Samo voditelj malo, ali dobro, daj. Voditelj je najjači. Doće neki bolji. Ooo, evo da ste čuli. Ooo, zato sad, ma najlakši set pitanja za Jovicu. Vidjet ćemo. Idemo da nađemo pomagače. Uslov za pomagače, ko je nekad vozio nekog dvotočkaša, možda nam pomogne. Okej? Okej. Ajmo, možda je gospodin vozio. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Da li ste vi nekada vozili dvotočkaša? Gledam to. Jel gledate? Hvala vam puno što gledate. Da vas pitam, da li ste nekada vozili neki dvotočkaš? Tipa biciklu, skuter, motor. Jeste. A da li znate kako se na slovo B zove knjiga iz koje se uče slova azbuke? Bukvar. Tačan odgovor, bukvar. Evo ga. Često preko ocenjivanja. Hvala vam puno, divni ste, evo. Zahvaljujem na lokalnom društvu, prijatelju i hvala. Ništa, pa mi malo, tako se našalimo, malo da nam bude lepo svima. Nije loše. Tako je, hvala puno na pomoći. Sve najbolje vam želim, živi bili. Eto, divan gospodin, on je pomogao. Dobar dan, damu, da li možda vi želite da nam pomognete? Ovo je kviz Štoperica, možda vi, gospodine, da nam pomognete, ali nije problem, možda vi, gospodine, da nam pomognete. Hvala. Živi bili. Dama da nam pomogne. Pa morat ćete sad kako. Pa kako? Ja sad gotovo, sad. Nećemo puno da vas maltretiramo, ovo je moj takmičar. Samo mene zanima da vas pitam, da li ste nekada vozili neki dvotočkaš? Dvotočkaš ne. Ni biciklu? Ajde, i to ćemo da podrazumemo kao dvotočkaš. Patliđan još zovemo paradajz koje boje? Patliđan. Pa plavi, patliđan, evo ga, treća sreća. Evo, neću, vidi, evo, izvini, idemo. Hvala puno na pomoći, živi bili. A nema, čuva gazdaricu, odmah osetio tu da mi hoćemo neko znanje da uzmemo i nema, ne da. Dobran, hoćete možda vi da nam pomognete? Ja sam Uroš Kviz Štoperica, jeste možda gledali na B92? Jesam. Jeste, ali džaba. Dobro. U manjoj meri. Ništa, idemo dalje. Da li je gospodo neko od vas raspoložen da nam pomogne? Sekundu jednu. Uvek, hvala vam veliko. Zanima me samo da li ste nekada vozili neki dvotočkaš? Jeste. A da li znate, prema brzalici, riba ribi grize? Točan odgovor. Hvala puno na pomoći. Sve najbolje vam želim, prijatno. Pa to je to. Pa jesmo završili. Brzinski. Pa i ovice smo pokidali. Šampionski. Pa mislim, evo, kovrta, 3000 dinara za garantovana suma. Nema se šta reći. Znači, iskustvo čini svoje. Jel' tako? Tako je. Hoćemo sad da vidimo kakav će biti set pitanja u drugoj rundi. Da vidimo. Da se nadamo malo većem iznosu. Daj Bože. Ajmo u rundu broj 2. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Novice sa nama. Prošetali smo se do Štoperice, stali, zauzeli svoju poziciju. Veter je počeo da duva. Evo, malo nam ovako košuljicu nam oduva, ali nije ni važno. Bitno je da smo mi puni znanja i raspoloženi za druženje. Tako je. To volim da čujem, Jovice. Prvo pitanje za Jovicu kaže ovako. Kako se zove zaštita na bubici koja štiti od vetra? Da nam se zvuk ne čuje šuškavo. Ovo, to što vi imate ovde, ovo čupavo, kako se zove to? Ovo ovde. Windscheibenschluss. Windscheibenschluss. Samo kad bude, sad kažete Windscheibenschluss. Dakle, kako se zove? Windscheibenschluss. Tačan odgovor. Jel' tako? Tako je, bravo, bravo Jovice, bravo. Ali ovo nam je bilo jedno pitanje za zagrevanje. Ovo neće da se računa. Krećemo. A sad stvarno krećemo. Malo smo se našali. Naravno, okej, okej. O, hvala, volim kad neko prihvati šalu. To volim. E, sad idemo na prvo pitanje. Može? Može. Jovice, concentration, pitanje iz sporta. Da čujemo. Koji sport na slovo B opisujemo kao timsku igru sa loptom i palicom? Vreme sad. Bejsbol. Bejsbol. Da li je to tvoj konačan odgovor? Tako je. Ma tako je tačan odgovor, bejsbol. Jeste, publikume. Aplauz. Hoćemo dalje. Naravno. Resetujemo vreme, novih 20 sekundi tu. Idemo na pitanje broj 2. Idemo brzinski ovo da pokidamo, Jovice. Pazi ovako. Pore su sastavni deo kog ljudskog organa? Vreme sad. Kože. Je li ovo tvoj konačan odgovor? Naravno. A naravno je tačan odgovor, idemo aplauz, publikume, pore na koži, tako je. Idemo da imamo da li će Jovica odgovori tačno na pitanje broj 3, a pitanje broj 3 kaže ovako. Fiumicino je popularni naziv aerodroma koje evropske prestonice? Vreme sad. Fiumicino. Rim? Fiumicino, molim? Rim. Aha, Rim. Okej, ako kažeš konačno da vidimo. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Rim? Konačan. Konačan, a? Pa tačan je odgovor. Aaaa, jeste, Rim, ajmo aplauz publikume. Roma d'Italija, Večni grad, glavni grad sveta. To je Rim, inače jedan od dva aerodroma u Rimu, čiji je pun naziv Leonardo da Vinci. Okej, hoćemo dalje. Naravno. 20 sekundi, idemo na pitanje broj 4, neću ništa pričam, samo ću pitam Jovicu, da li, Jovice, voliš da gledaš filmove? Ako je dobar film, može. Imaš neki, Omiljen? Ha, šta ja znam, u suštini da je dobar, da me zagolica. Dobro. I da kažemo, da je verodostojan. Okej. Da li si, Jovice, gledao Paklene ulice? Jesam, nekada oda. Vin Diesel, Family. Dobro. Ima jedno, koliko ima jedno? 10-11 delova. Tako je. Tako je. Sad ćemo da vidimo kako pitanje kaže. A pitanje kaže, koji glumac je tumačio ulogu Briana O'Connora u filmskom serijalu Paklene ulice, vreme neka krene, sad? Too fast, too furious, too fast. Paul Walker. Too fast for you. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Ma jeste, nek ide život. Pa da bude jeste, nek ide život. Paul Walker, tačan odgovor! Evo ga, Jovice, legendice! Paul Walker je tačan odgovor, inače... Nažalost, preminuo je. Tako je, on je nastradao u saobraćajnoj nesreći još 2013. godine. Eto, šta je paradoks? Brzina mu je došla glave. Tu Fast and Furious i na kraju čovek poginuo u saobraćajnoj nesreći. Šta vam kažem, ne brže od života, jel' tako? Naravno. Pritom nije on vozio, što je još i grđe, ali šta da se radi. Okej, hoćemo dalje? Idemo. Vraćamo 20 sekundi, idemo na pitanje broj 5, ja ćutim. Pitanje broj 5 za Jovicu, malo istorije. Kako stojiš, Jovice, sa istorijom? Vidjet ćemo. Če da vidimo, pazi ovo. Kraljica Marija bila je žena kog jugoslovenskog kralja? Vreme sad. Kraljica Marija bila je žena kog jugoslovenskog kralja? Aleksandra Karadžorđevića. Ali nisam siguran. Kaži konačno, brat, da ti olakšam. Tako. Ha! Znači, brate, mislio sam da ćeš uzeti 30.000 dinara. Ali okej, čekaj, ajde, da olakšam. Jao! Olakšam tako što ću reći. Da li je kraljica Marija bila žena Petra I. Karadžorđevića, Petra II. Karadžorđevića ili Aleksandra I. Karadžorđevića? Aleksandra I. Karadžorđevića. Je li to tvoj konačan odgovor? Jeste. Pa tačan odgovor, brate moj. Ali, malo je falilo. Tačan odgovor, ja... Šta je sad fora? Ja na prva tri pitanja mogu tu malo sugerišem da pomažem. čim pređemo na drugi set, ja moram da ćutim ko bubica da ne bi nešto se znalo previše rekao pomogu. I ovdje ja vidim da Aleksandar Karadžorđević, ali sam morao da imam poker face kao... Ok, ništa, nema veze, idemo dalje. Ništa, sad mogu i da baksuziram, šta mi brine, sad mogu sve da kažem. Idemo na šesto pitanje Jovice, jedno muzičko pitanje. Pominje se ovdje Miles Davis. Znaš ko je Miles Davis i to? Da, okej, eto, znači znao sam, znači kao... Hoj, živote... Lutalicu. Pazi ovako, Jovice, pitanje broj 6 za tebe kaže. Po kom muzičkom instrumentu je najpoznatiji Miles Davis? Vreme sad. Truba. Truba! Ne kažeš da je pesma Miles Davis, prva crna truba, crne Mikli kulira u tom vidiš ko klub. Okej, brat Mikli to kaže, a ja kažem tačan odgovor. Au, au! Mislim, čestitam, nije mala stvar osvojiti 15.000 dinara, naravno. Ali kad vidim da je moglo 30 da bude, malo se ismorim. Dobro. Dobro. Mislim, bitno je da danas nećemo jesti giros. Da vam previše ne ispraznim džepove. Dobro, pa to je. Da imamo za put do kuće. Da ostane i za neke druge takmice. Jel' tako? Ovo je bilo džentlmenski, Jovice. Sad, molim vas, veliki aplauz za Jovicu, brata koji je osvojio 15.000 dinara. Svaka mu čast, jednu pomoć iskoristio, a da nije ni morao. Ali za svaki slučaj, jel'? Što kažemo, aj ko riskira, profitira, ovdje sam se malo šučio, ali namestilo se sve kako treba. 15.000 dolazi u tvoje ruke, Jovice, Merkur X tip kaže čestitamo, molim te da preboriš. Uhala je debela koverta, mogu ti reći i tačno, naravno, svetu. Tako je, što kaže ona replika, kaže svinje su debele, kaže knjige su obimne. Kako beš to u profesionalci? Jesi, jeste profesionalac, bravo, drago mi je, Uroše. Fantastičan si. Joj, hvala veliko, hvala Jovice. Nego kako, ba ele, ozbiljni ljudi, to je sve biro. Pozdrav, sve najbolje. Sve najbolje također, vidimo se Jovice. Ljudi moji, 15.000 dinara gospodin Jovica je uzeo. Šta da kažem, svaka čast, ako vi mislite da možete da budete bolji, pa teško, ali ako mislite, pa ne bojte se, dođite, čekam vas. Idemo dalje. I evo nas u divnom Pirotu. Legenda kaže da su Vizigoti prolazeći kroz ovaj divni grad, baš na ovom mestu zabili mač, potekla je voda i u tu čast napravili su ove vodene stepenice. Da li je to istina, proverit ćemo sa našim takmičarima, a ja sa ovog mesta krećem u potragu da vidimo koga ću naći, koji će to biti budući šampion ili šampionka. Dobar dan, mlada damo. Dobar dan. Ja se izvinjam što vas uznemiravam. Da li imate možda par minuta? Imam. A hvala veliko. Otkud ti u Pirotu? O, otkud ja? Pa pravo da kažem, svratio sam malo ovde. Možemo na ti? Može, naravno. Pa pravo da ti kažem, svratio sam ovde, tražim takmičare za kviz. E sad, meni danas treba dama neka. Dobro. Po mogućstvu, kaže, evo, plave kose. Ja sad ne znam ako si ti raspoložena, se družimo. Zavisi koji set pitanja si mi pripremio. Najlakši. Može. Jel' tako? Onda dogovoreno! O, pa divno, ti si bila nova takmičarka! Pa čoveče, vidim da pratiš Štopericu. Pratim. Pratiš i pravila? Pratim, da. No, sve se zna. Koliko imamo rundi? 2. Tako je, hoćemo nađemo pomagača u prvoj. Može. Ajmo, hoćemo lagano se zaputimo ka dole i da vidimo ko će to da nam pomogne. Dakle, tražimo 3 pomagača za 3 lagana pitanja, za najlakša pitanja. Evo sad da ne bude nešto da sam lagao. A danas... nam treba neko ko se radovao kraju školske godine. Se ti nekad radovala, mislim, verujem da svi smo se radovali. Čim dođe kraj, lepo vreme, misli, idemo da se družimo. Dobar dan, da li možemo da vam postavimo 2 pitanja? Ne, živi bili. A da li vama možemo postavimo pitanje jedno? Dobar dan. Dobro. Dobar dan, zanima me samo, da li ste se nekada radovali kraju školske godine? Jeste. Jeste, a da li znate, kaže, može biti iznajmljen, garsonjera, dvosoban, trosoban. Stan, da. Stan, tako je. Pa svaka čast, tačan odgovor. Živi bili, sve najbolje. Hoćete vi, gospodine, da nam pomognete možda? Da li ste raspoloženi? Da pomognete dami, a to vam je bukvalno 3 sekunde. Evo, mi hodamo sa vama, žurimo sa vama i vi nam pomognete, može? Ajde, ništa, hodamo mi sa vama, pa kad već žurite, ajmo. Da vas pitam samo, da li ste se nekada radovali kraju školske godine? Nekada da. Nekada da, odlično. A da li znate, izreka kaže da grom neće u koju biljku? U koprivu. Vi ste divni, hvala puno, izvinite na smetnji, čuvajte se, sve najbolje, eto ga. Dva pomagača, dva tačna odgovora. Dobar dan, dame, ste vi raspoloženi neko od vas da nam pomogne? Ništa, uživajte, nema problema. Srećno! Dobra, hoćete vi da nam pomognete, možda sekunda jedna samo. Poštovanje, evo dami da pomognete, zanima me da li ste se nekada radovali kraju školske godine, a možda se i sad radujete? Da. Da, a da li znate koji srpski grad na jugoistoku je poznat po kačkavalju i ćilimu? Naš grad. Naš grad, a to je... Pirot. Tačan odgovor! Hvala vam puno na pomoći. Sve najbolje vam želim, pomogli ste dami, pomogli ste i meni, tako da vidimo se. Prijatno, prijatno. Pa mi smo uspešno završili rundu broj 1. Pa da li je to moguće? Odlično su bila pitanja. Tako da budu iza mene. Onda ćemo da vidimo sad kakva se to pitanja kriju u drugoj rundi. Ovde je 3000 dinara za zagarantovana suma, a mi ćemo se vratiti do Štoperice, zato što dolazi, šta, runda broj? 2. Ajmo! I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Kao što znate, Milica je sa nama spremna da izdominira. To volim da čujem, Milice. Vidi ovo, ja znam da piroćance u vicevima stalno nešto pominju, a ti si plava, molim te, ajde da razbijemo te predrasude i da pokidaš ova 6 pitanja. Može? Može. Yes. Prvo pitanje za tebe kaže ovako. Otoman ili divan je vrsta čega? Vreme, sad. Vrsta nameštaja. Vrsta nameštaja, da li je to tvoj konačni odgovor? Konačni odgovor. Pa bravo! Dobro ti ide, Milice, tačno, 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 tačno. Otman ili ti divan, vrsta nameštaja, kauča. Odlača ide na naziv ga divaniti. Znaš, divaniti, eto ga. Hoćemo dalje? Može. Okej, restartujemo vreme. Novih 20 sekundi za tebe tu. Prvim pitanjem si probila led. A sada, boga mi, ovde se pominje neki animirani lik. Koje je biće animirani lik Kasper? Vreme sad. Kasper je duh. Duh? Je li tako? Dobri duh. Si sigurno? Dobri duh? Sigurno. Je to tvoj konačan odgovor? Moj konačan odgovor. Pa bravo, Milica, ovo je tačan odgovor. Ajmo aplauz, ljudi moji, pa dobri duh Kasper. Gledala si Crtač, verujem. A film je si gledala? Film. Stariji je malo film, ja kad sam bio klinac sam ga obožavao. Super je urađen, pogotovo to efekti duh, kako prolaze se kroz zidove. Pritom ja mali, šta ću gledam, zinu, rekao, idi ti, tako da. Odgovor je tačan. Bravo, legendico, ćemo dalje. Može dalje, naravno. Vraćamo sekundi 20, idemo na pitanje broj 3. Kaže ovako. Po kom konju iz grčke mitologije su ime dobili zlonamerni računarski softveri? Vreme sad. Aha, po trojanskom konju. Okej, znači, okej, da li je to tvoj konačan odgovor? Moj konačan odgovor. Pa bravo! Tačan odgovor, trojanski konj jeste. Kaže računarski program koji se čini legitimnim i korisnim, a u stvari je zlonameran. Često uključuje dobijanje daljinskog tajnog pristupa korisničkom servisu. A, virusi vladaju? Da. Svuda. Idemo dalje. Baš tako. Milice, pitanje broj 4. Prvi set pitanja, gotov, savršeno. 3 pitanja, 3 tačna odgovora, 100% učinak. Imaš i dalje još 3 vrste pomoći i 3 pitanja do kraja. Restartujemo Štopericu, a pitanje broj 4 kaže ovako. Sportsko pitanje. Ja. Pratiš sport? Ne. Uopšte? Uopšte. Ništa? Ništa, samo baš kad me primoraju, recimo suprug kad gleda ja... Dobro. Dobro, pa onda Milice, ja ti želim svu sreću. Pitanje kaže ovako, u kom sportu se proslavio Juri Borzakovski? Vreme sad. Znači, mogu sam sve da te pitam, jel? Da, morat ću da iskoristim pomoć. Znači, Juri Borzakovski, da se iskoristi pomoć, zaustavljamo vreme, vraćamo 20 sekundi, dajte vamo pretragu da vidimo. Juri Borzakovski. Izvolite, mlada damo. Dakle, u kom sportu se proslavio Juri Borzakovski? Trebalo bi da je to to. Okej, enter, molim te da si spremna, evo ga ovde enter. Nekad je bio plavo ovo enter, a sad nije, sve mi se menja. Vreme ide da vidimo Juri Borzakovski. U kom sportu se proslavio? Borzakovski, trka na 800 metara. Opa, prihvatamo, priznajemo, atletika, tačno odgovor, trka na 800 metara, preciznije. Ruski atletičar, čija je glavna disciplina bila trka na 800 metara, u Atini 2004. godine postao olimpijski pobednik, a bio je svetski i evropski prvak. Tako da, bravo Milice, dobro si to našla. Hvala. O, nema na čemu. Hoćemo dalje. Može. Restartujemo vreme na ovih 20 sekundi za tebe tu. Evo, ja ću da sklonim ovde pretragu da nam ne smeta. Uzimam dalje upravljačić moj. A pitanje broj 5 kaže ovako. Bela veštica je vrsta kog insekta? Vreme sad. E, ja znam šta je bela vešalica, a sad bela veštica. To me asocira na nekog leptira. Na nekog leptira? Ali nisam baš sigurna. Dobro, mislim možemo konačno ili pomoć ili konačno. Pokušat ću, neka bude konačno. Rizikovala sam. Ko ne riskira, taj ne profitira. I to je u ovom slučaju tako pokazano. Tačan odgovor jeste leptir, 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 leptir. Ova vrsta ima širok arsenal rasprostranjenosti i može se uočiti od Meksika i Centralne Amerike pa sve do južnih delova Brazila. Bela veštica. White witch. Ok, tako nešto. Idemo dalje. Ovo je bilo divno, Milice. Mi smo došli do poslednjeg pitanja za tebe za danas. Ovo je pitanje za 15.000 dinara. Kada budeš čula pitanje, nadam se da ćeš se lagodno nasmešiti i dati tačan odgovor. A pitanje... Ja se nadam. Kaže ovako. Smrću gospođe Merso započinje radnja kog romana? Vreme sad! Ja znam. Znam da znaš, Milice. Samo trenutak. Pisala sam maturski. Jao, je moguće, pa čekaj, ko je pisac, ajmo. 3, 2, 1. Pomoć. Sekunda pred kraj, morali smo da iskoristimo pomoć, sada kada bude Milica čula šta je, iznenadit će se ovako, da li želiš da ti ja olakšam, da li želiš da pretražim. Ja da ti olakšam, ja ću ti ponuditi 4 odgovora, 1 je tačan, da li može? Može. Vraćamo sekunde, 20 novih sekundi za tebe tu. Dakle, ovako. Smrću gospođe Merso započinje radnja kog romana? Čiča Gorio, Proces, Stranac ili Mali princ? Ma ne, moraš da čitaš dalje, Čiča Gorio. Čiča Gorio, da li je to tvoj konačan odgovor? Konačan odgovor. Vreme je krenulo, sigurno? Sigurno. Vreme je stalo, ali kraljice, nešto si ti tu pomešala. Stranac, Albert Camus. Jao, jeste, Stranac. Albert Camus. Jao, jeste, Stranac je. Znači, Čiča Gorio, Čiča smorio. Bukvalno nas je sad. Ali bukvalno, znači, ali veruj mi, znači, pisala sam maturski kad sam maturirala u gimnaziji, pisala sam maturski. O strancu. Znači, smrt gospođe Merso nas je poremetila skroz. Milice, bila si na ovoliko od 15.000 dinara. Znači, vidi, ne ovo čak. Ali, nažalost, sad za tebe zagarantovana suma, realno sam se smorio. Nema veze, bit će bolje drugi put. Ja sam sad ubeđen da ti gospođu Merso, stranca i Kamija zaboraviti nećeš. Nikada, nikada. Tako da, ali vidi, onda budi blaga i prema učenicima. Vidiš kako se greške dešavaju. I ako neko zna i čita, desi se da izmakne odgovor. Čestitam, 3.000 dinara za garantovana suma, znanje si imala, malo nas je koncentracija na kraju poremetila, ali... Ti si mi izboksuzirao, rekao si da ću se nasmejati, da ću znati odgovor na pitanje. Morat ću to da prestanem da govorim, zato što uvek kada kažem da ću nekog da izboksuziram, ja bukvalno izboksuziram. Znači, izvinim, ovo je na mene, evo, ovo je na mene. Dajte vam u kovertu 3.000 dinara za garantovana suma. Ajde, taman će biti za pelenice neke šta da radimo. Eto. Sve je tu. Živo bila, pozdravi puno detence. Hoću. Uživaj što kažu u majčinstvu. Tako, samo osmeh i u zdravlju da nam potrošiš novac. Hvala još jednom, Milice. Izvoli pa se vidimo. Ćao! Tako je, ljudi, aplauz za našu takmičarku Milicu koja je osvojila 3.000 dinara, ali ovoliko je falilo. Ali dobro, šta da se radi? Ko čita, taj greši. Idemo dalje. Divno smo se družili, nagradili naše takmičare i ponešto naučili, tako da je vreme da se rastajemo, a naš posao je uspešno završen. Malo smo ogladneli, pa krećemo na te gurmanluke, a vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to naredni grad posetiti. I molim vas, obnovite malo znanje, možda naletite baš na nas.